Rajčice će nevjerovatno brzo rasti uz ovaj prirodni dodatak. Plodovi će biti jako krupni i sočni, stoga svakako ostanite do kraja videa da saznate kako. Prije nego vam to pokažem, važno je da znate i ovo. Rajčice zahtijevaju kvalitetnu prihranu kako bi donijele bogate plodove. Osim toga, bitno je prilikom sadnje rajčica odabrati sunčano mjesto koje prima najmanje 6 do 8 sati sunčeve svjetlosti dnevno, što će osigurati zdrav rast biljaka i obilnu berbu plodova. Tlo treba biti dobro drenirano i bogato organskom tvari kako bi se osigurali optimalni uvjeti za razvoj korijena i biljaka. Redovito zalijevanje, pravilna prihrana i zaštita od štetočina i bolesti ključni su za uspješan uzgoj rajčica i postizanje visokih prinosa. Sada ću vam pokazati organsku prihranu od koje imam rekordne prinose. U 300 ml tople vode dodajte 100 ml svježeg mlijeka koje je izuzetno bogato hranjivim tvarima. Mlijeko je bogato kalcijem, kalijem, fosforom i aminokiselinama. Također pomaže biljkama u borbi protiv gljivičnih bolesti poput pepelnice i plamenjače. Najbolje je koristiti svježe kravlje mlijeko bez aditiva. Drugi sastojak je 1 žlica suhog kvasa koji potiče brzi razvoj korijena i plodova te jača imunitet biljaka. Hranjive tvari u kvascu potiču rast i razvoj biljaka, uključujući proteine, vitamine B kompleksa te minerale poput željeza, magnezija i cinka. Dobro promiješajte dok se potpuno ne otopi u vodu. Ako želite, možete dodati i 1 žlicu šećera kako bi se ubrzala fermentacija i dala biljkama potrebna energija u najvažnijoj fazi stvaranja plodova i cvjetova. Ostavite smjesu da odstoji nekoliko sati. Zatim je razrijedite s još 2 litre vode. Ovim gnojivom možete zalijevati ili prskati biljke svaka 2 tjedna. Prijatelji, obavezno pogledajte i naš sljedeći video na ekranu. Također, bilo bi nam drago da se pretplatite na naš kanal. Potpuno je besplatno. Hvala vam puno. Pozdrav!